Danas ću vam korak po korak detaljno objasniti kako vi možete napraviti ovakve šablone. U ovom slučaju su šabloni zacrtane za djecu, za neku zabavu, rekreaciju, a naravno na ovaj način možete napraviti sve moguće motive, ali ovo je čisto da imate predstavu kako to jednostavno napraviti. Naravno, pogledajte video detaljno do kraja i saznajte sve. Prije nego što krenemo, molim vas da se besplatno pretplatite na kanal i na taj način podržite naš rad. Hvala vam unaprijed. Dakle, da bi dobili ovakve šablone kao što ste vidjeli na prethodnoj slici, najprije naravno moramo naći slike za željene pojmove. Na ovaj način možete uraditi šta god vam srce želi, odnosno različite vrste šablona. U mom slučaju, evo, to su šabloni za djecu, za crtanje, tako imamo te mačku, cuku, kuću, auto i tako dalje. Najprije naravno idemo na Google, ukucamo traženi pojam. Evo ja ću staviti mačka, odnosno cat, na engleski ćemo napisati. Idemo vidjeti slike. Ako već niste pogledali kako legalno kopirati slike sa Googlea, uradite to sad, imate na mom profilu video za to. Kad dobijemo slike od željenog pojma, idemo ovdje alati. Ovdje horizontalno nam se pokažu različite mogućnosti da izaberemo. Idemo boju izabrati crno-bijelu. Sad ćemo ići vrstu, izabrati da je linijski crtano i sad vidimo različite ovdje slike. Naravno potrebno je odabrati i licencu. Evo ova slika koja nama treba piše da ima licencu i sad je odaberemo i jednostavno kopiramo ovu sliku. Vratimo se nazad u Lickburn i zalijepimo sliku. Sada kad smo zalijepili sliku u naš program kojem pripremamo za graviranje i rezanje, je potrebno da ovu sliku prilagodimo našem laseru, odnosno trebamo je malo urediti, odnosno napraviti SVG file. Idemo ovdje da pratimo sliku, odnosno trace image. Možemo prikazati točke. Vidimo da je sve popunjeno i kliknemo u redu i sad dobijemo mačku u ovakvom obliku. Ok, ovo je sad, kao što sam već i u prethodnim videima rekla, dobijete grupiranu sliku. Sad naravno možete ovdje kliknuti i odgrupirati sliku, tako da svaki dio, svaki segment možete posebno obrađivati. Sad kliknete ovaj vanjski dio, vidite prati samo ova vanjska linija. Tu možete ostaviti da laser samo nacrta, znači sa linijom označi ivice ove mačke. Ali, na primjer, ako želite nešto da ispuni, da ofarba, idete, na primjer, kliknete ovdje šape i hoćete sve šape da ofarbate. Znači, rekla smo već, držite shift i označavate dalje. Idemo, znači, sve šape. Ok, evo. I sad kliknemo drugom bojom, uzet ćemo 2. To ćemo staviti ovdje da ispuni. I naravno ovi brojevi se promijene sve u zavisnosti kakav laser imate, kakve jačine i koje ovdje brojevi, odnosno koje vrijednosti pašu za vaš laser. Da vidimo šta bi još mogli ispuniti. Ajde da vidimo prvo kako to izgleda. Evo vidite, sad ovako vaša bi mačka izgledala da je sad idete gravirati ili rezati. Znači ovdje ima ispunjene šape, odnosno ofarbane, obojene, kako već želite. Želite, na primjer, i ove detalje da ispunite, znači označite jedan detalj, zatim shift, idete dalje. Evo, uzet ćemo ovako, na primjer, da je neka šarena mačka. I stavit ćemo opet, znači da je crvena ova boja, da vidimo sad kako izgleda. Evo sad ima i rep ofarban. Ok, sad trebamo napraviti okolicu za šablon. To uradimo na sljedeći način. Odaberemo ovdje kvadrat i stavimo ovako oko mačke. Naravno on nam ne treba biti crvene boje, to zamijenimo da je 00, odnosno ova crna boja, jer on nam treba da se reže, odnosno da izreže nam laser ovaj kvadrat i naravno laser treba da izreže i mačku, odnosno ovu liniju okolo.
To ćemo uraditi sad na sljedeći način. Ajde, uzet ćemo da je ivice kvadrata da su trojka, odnosno zelena boja, i isto tako ćemo staviti da su ivice mačke trojka, odnosno zelena boja. I ovo sad što je zelenom bojom, to će laser izrezati. Ovdje naravno trebate staviti vrijednosti za rezanje na vašem laseru. Ja sam koristila Šuflon S9 koji je bio izlazne snage 5,5 W i za njega je bilo idealno 395% je bila snaga, odnosno moć lasera, da prođe to jedno 5 put, ćemo reći, ako je debljina drveta 3 mm. Ovo da ispuni ćemo za Šuflon S9 od 5,5 W staviti 5000 da je brzina i na primjer 60% moć jednom da prođe. Ovdje sad za crtu, to je ovo sve ostalo crno, to će laser samo da iscrta. Također ovo moramo pomjeriti jer ovo je jako malo i slabo bi se te crte vidjele. Stavit ćemo na primjer 4500 i stavit ćemo 70%, na primjer. I možemo, evo ajde neka bude tako. Također, sad vi sve ovo možete, prvo da naglasim za ove vrijednosti, svaki laser ima svoje postavke i ne mora znači da će na vašem laseru ove postavke biti dobro. To trebate da utvrdite koje su prave postavke za vaš laser. Ja sam samo navela primjer za laser koji sam ja upotrebljavala. Sad, možete ovo da sve grupirate, znači označite ovako i idete ovdje na grupiraj. Kada ste grupirali, vidite sad ovdje širinu i visinu vašeg, da tako rečemo, šablona cijelog sa ovim kvadratom. Sad vi odredite da li vam je to dovoljno, da li želite veću veličinu, manju. Na primjer, ovo je trenutno, naravno u milimetrima su. Sad vi vidite 13,2 cm je širina ovog kvadrata i visina je 10,7. To ne... Velik mi je, na primjer, taj komad tog drveta, odnosno tog šablona, ne želim to tako, ja želim da ovo smanjim. Sad kad ste vi to grupirali, možete smanjivati, povećavati kako želite, ide sve zajedno jer je grupirano. Nadam se da je ovo jasno. Evo uzet ćemo na primjer ovako. Evo, vi želite da vam bude 95 mm širina i 77 visina. Ok. Također, možemo sada, sam zaboravila ovo naglasiti, idemo opet da odgrupiramo. Sad također opet trebate grupirati mačku da bi je postavili na sredinu ovog kvadrata. Znači mačka je grupirana, idemo Shift i kliknemo na ivice kvadrata. I sad imate sve grupirano, idemo ovdje, kliknemo da odaberemo da se slika, odnosno mačka, stavi na centar tog kvadrata. Vidite kako ovdje pomjerate, tako i mačka mijenja svoju poziciju. I vi naravno odaberete gdje vi želite da vam bude ta mačka u vašem šablonu. Ja želim da mi bude ovdje na centru i kliknem u redu. Sad opet kliknem OK. Sad je to sve još uvijek odgrupirano. Vidite ovdje sam se ovaj kvadrat označi. I sad idemo opet ovako sve. Grupiramo, kliknemo na ovu tipkicu i grupirano je. Želim pomjeriti to ovdje. Ok, sad idemo dalje. Sada, ako ne želite opet da crtate ovaj okvir za šablon, možete jednostavno ovako odgrupirati, znači da odgrupirate mačku i ove ivice kvadrata. Sad jednostavno označite sam kvadrat, idete kopiraj i ovdje zalijepi. Sad ćete imati iste dimenzije, isti oblik i ne morate to ručno postavljati. Sada je potrebno naći drugu sliku za naše šablone. Sada evo uzet ćemo auto. Da idem ponovo detalj po detalj, znači ukucao smo karo, da berete gore kao što sam u prethodnom koraku uradila. Znači da berete linijsko crtanje, crno-bijela licenca i tako dalje. Ovdje piše da je slobodna slika, odnosno možete slobodno kopirati. Idemo kopirajte. Opet prebacimo to ovdje, zalijepimo sliku u naš program. Ok, idemo. Desni klik, praćenje slike,
vidimo kakva će slika biti. U redu, evo je. I stavimo ovdje u naš kvadrat, naravno smanjimo, prilagodimo kako nam odgovara. Naravno opet idemo Shift i lijevi klik na ovaj kvadrat, odnosno ivice, da sve označimo, da stavimo ovo auto na sredinu ovog kvadrata. Evo ga. Sada je potrebno naravno prilagoditi ove boje, da tako rečem jednostavnim jezikom. Naravno sve je potrebno odgrupirati. Ok, znači zelenu boju smo ovdje postavili da reže. Znači ovaj kvadrat nam treba rezati i treba nam rezati ivice od auta. Da vidimo, kad kliknemo ovdje, vidite da samo ove ivice su označene, dakle to treba ostati zelenom bojom i to da izreže. Ovo unutra sve trebamo označiti, na primjer da je linija. Evo stavit ćemo ovu, vidite kako vam prate ove linije, to ću staviti 0,0, znači to nek mi nacrta. Ovo također želim da nacrta, ovo da nacrta. Ok, da vidimo dalje šta želim. Ovo također ću označiti. Cijelo vrijeme držim Shift i lijevim klikom označavam šta želim da laser napravi linijski, odnosno da nacrta linijama. Da vidimo sad šta mi je još ostalo. Ovo ću staviti da ispuni. Ovo ću također staviti da ispuni. Samo malo. Ok. Šta ću još? Evo stavit ćemo ove gume. Ovo unutra ću staviti da ispuni. Šta još želim? Evo i ovo. Tu sad stavljam dvojku, odnosno crvena boja. Ajde, mogu staviti prozor, na primjer, da ispuni, da vidimo kako će izgledati. I ovaj prednji ćemo staviti, ovo prednje staklo tu kao da ispuni. Ok, dobro. I stavit ću i ovaj prednje svjetlo da ispuni. Ove unutra što je ostalo zeleno, to ću staviti da samo laser iscrta. Pa ćemo vidjeti kako to izgleda, da li to lijepo izgleda. Idemo, znači to je 0,0 crno. Ostalo nam je još ova zelena ovdje, to ću staviti da je crna boja. I sad bitno vam je provjeriti da li vam je ovo glavno za rezanje ostalo za rezanje. Samo to, da ne bude sad na primjer ova unutra da je ostala zelena, pa će vam laser i to izrezati, a to ne želite. Evo, da vidimo sad ovdje na prikazu kako to izgleda. Aha, ok, super, želim da mi ovako izreže, odnosno sve popuni. U redu. Kada ste završili sa uređivanjem vašeg auta i želite da to finiširate, odnosno to je to, taj izgled, znači idete opet grupiraj i sad postavite na mjesto gdje želite, odnosno postavite kako će laser to rezati, s kojim ovim razmakom i tako dalje. I sad, na primjer, napravite još šablona, odnosno slika i motiva koje želite. Kad to sve završite, možete sve to grupirati. Evo ja ću uzeti ova svoja dva primjera. I ovdje znači grupirate i sad vi to možete ovako premještati gdje želite, u koju poziciju želite, položaj i tako dalje. I da vidimo kako to sad izgleda. Evo ga, to je to. I sad kad to laser izreže, znači reže ove rubove i reže rubove od trenutno ovdje mačke i auta, tako da će neko ko bude htio crtati to, može izvadi mačku, nacrta oblik mačke, također može vratiti mačku, vidjet ćete u videu iza kako je to kod mene izgledalo.